Bijela kuga nas uništava, Hrvati nestaju, 500.000 Hrvata, građana Republike Hrvatske, iselilo iz Hrvatske radi koruptivne hobotnice, nepotizma Plenkovićeva HDZ-a. Natalitet nam je katastrofičan u svakom pogledu riječi katastrofa, mortalitet ogroman i nas u stvari ono za nekoliko desetljeća neće biti. Hrvati će biti neka endemska vrsta koja će moći biti, ne znam, postavljena na otok Krk, da onda dolaze bogataši istoka i zapada i da nam se dive ili ne znam, da nas gledaju na što ličimo. Jedan mali narod koji je ponosan, bio moj narod je ponosan, cijelu povijest bio, borili smo se protiv velikih carstva, protiv različitih agresora, sačuvali smo sebe, a sada će nas uništiti Plenkovićev HDZ, globalističke pozicije moći i to je nevjerojatno. Dakle, vrtića nam nedostaje, samo u mojoj Rijeci je 800 neupisane djece, lokalni SDP tvrdi da je brojka 200, ali to nije istina. Ako gledate širi krug oko Rijeke, onda je 950 neupisane djece. To je praktički 1000 obitelji koji nemaju gdje sa vlastitom djecom. I nekada se čovjek pita, pa je li to namjerna politika koja je smišljena takva da uvozimo strance, a njih je trenutno gotovo 200.000 u Republici Hrvatskoj. Mnogi su obespravljeni, rade za minimalce. A s druge strane, tjera se van Hrvati i Hrvatice, građane Republike Hrvatske, da odlaze iz naše zemlje. Kakav je to plan, ko stoji iza toga i kakva je to uopće priča koja se vodi, kakva je to politika. Dakle, mi nemamo nikakve strategije, nemamo nikakve politike prema strancima, migracijske politike, ništa mi nemamo, odnosno ništa HDZ nema i to je katastrofa. A pritom demografske mjere su nikakve, one su smiješne i površne. Ispada da jedino naš Miro Bulj u Sinju, čovjek je koliko sagradio dva vrtića, ide projekt trećeg u jednom mandatu, dok drugi gradonačelnici nesposobni Možemo ili drugi, ne znam, koruptivni ovi ili oni ne mogu se pobrinuti za vlastitu djecu u svome gradu gradonačelnici. To su loše politike i to ćemo morati mijenjati. Ako oni misle da ćemo i mi dopustiti da Hrvatsku pretvore u neku koloniju, neko mondeno odredište za bogataše istoka i zapada, gdje ćemo mi Hrvati biti samo opet robovi ili neke sluge tim moćnicima koji ne prezaju od ničega da ispune svoje ciljeve, prevarili su se. Nećemo vam to dopustiti. Borit ćemo se koliko god u nama ima daha. Nećemo vam dati Hrvatsku. Vratit ćemo našu Hrvatsku.